16. ožujka 1999. godine aktivirana eksplozivna naprava u golfu u kojem se nalazio Jozo Leutar, a nakon dobivenih ozljeda podlegao je 12 dana kasnije. S njim je bio i tadašnji vozač Željko Ćosić, koji na godišnjicu smrti njegovog prijatelja još jednom došao odati mu počast. Ćosić ističe da mu se prijeti već 24 godine jer nije htio promijeniti iskaz. Ja sam pod kontinuiranim tihim prijetnjama, konstantno čim se pojavi predmet u javnosti, odmah dobivam tihe te prijetnje, te ovo, te jesi li išao, jesi li šta govorio, jesi li, znači, kontinuirano su još uvijek na vlasti sve te osobe i ljudi u institucijama koje opstruiraju ovaj predmet, opstruiraju ovaj slučaj. Nažalost, čim se to tako dešava, znači, upetljani su ljudi koji drže cijeli sustav. Od žrtve zločina koji je jedva preživio, umalo nije završio 40 godina u zatvoru. Srećom, ključni dokaz u montiranju postupka protiv Leutarovog vozača je nađen nakon izjave bivšeg ministra. Osobu koju sam ja pitao prije par godina zbog čega se nam stavio eksplozivnu napravu pod vozilo, nije rekao da nije, nego je rekao što me to pitaš iznenada. I ta osoba je ovo i ona je umrla, tako da evo, biološki nestanak prijeti da neće nikad saznati istinu. A za istinu se Leutarova obitelj bori svaki dan. Veliku borbu vode protiv sustava, jer kako tvrdi Ivica Leutar, izbjegavaju se pozvati ljudi koji znaju nešto o istrazi i prikrivanju dokaza. Ako ništa, bar da odgovaraju ovi koji su sklanjali dokazne materijale i koji su presmiravali istragu. Znači, samim tim, kad bi se utvrdilo, odnosno kad bi odgovarala, zna se tko su ti ljudi, nažalost, bivše tatine kolege iz FMUP-a, neki, kada bi oni odgovarali, to bi nam bio prvi korak u otkrivanju ubojstva. Zašto se to ne radi stvarno, sakrivaju, preusmjeravaju, boje se još uvijek. Tužitelji se boje još uvijek. A boje se jer očito se radi o nekome iz vrha države i tajnih službi, ističe Leutarov sin. Bivši takozvani tajni svjedok odveden je u Norvešku i nitko ne može dokazati tko ga je financirao. Ministar Bevanda još jednom je istaknuo kako ovako ubojstvo ne smije ostati nerazjašnjeno. Nažalost i na sramotu i agencija policijskih Bosne i Hercegovine i države cijele da to ubojstvo još nije riješeno. Zamislite da se desilo ubojstvo ministra unutarnjih poslova ili do ministra u nekoj uređenoj državi, federalnog ministra, saveznog ministra unutarnjih poslova. Tada bi se taj dan, isti dan atentata, bi se cijela država prevrnula, svaki bi se kamen prevrnuo i našli se počinitelj. Nažalost, Bosne i Hercegovine, Federacije Bosne i Hercegovine, 24 godine nakon smrti do ministra Leutara, ubojstvo još nije riješeno. Rodbina i prijatelji pokojnog Joze Leutara neće odustati od borbe za pravdu. Nadaju se kako će se otkriti počinitelji i da će konačno moći mirnije spavati.